Stiglo nam je bablje ljeto. Mnogima omiljeni dio godine, gužve više nema, temperature su visoke, a je li se more ohladilo, provjerili smo ovdje na Kantridi. More je savršeno. Tko god želi, neka dođe za relaksaciju, predivno. Ne može biti bolje. I čisto, toplo, predivno. Predivno. Plaža je savršena. I što je važno, mjesta za ručnike ima jako puno. Velika je to prednost kupanja krajem rujna. Ne moramo se brinuti hoće li nam neko na glavu sjesti i tako. Uvijek je ovaj period. 6. i 9. mjesec su za mene uvijek najbolji mjeseci ovdje. Na plaži uživa i Julija iz Njemačke, koja je stigla u Rijeku jučer i još uvijek skuplja hrabrost za ulazak u more, čija je temperatura danas bila oko 22 Celzijeva stupnja. We haven't been yet to the sea, but we want to go. But we are reading a book right now. Čitanje knjige, sunčanje ili samo bacanje kamenčića u more bile su glavne aktivnosti na plaži, no većina, pogotovo stranaca, nije propustila iskoristiti priliku za kupanje. I think it's okay. It's kind of cold, but also kind of warm. So it depends, I guess, where you swim. But yeah, it's nice. Nice weather and we just spend a few days and try to enjoy the sun. It's nice and calm this time of the year, I guess. So yeah, we kind of like it. We came with family, so we like it a lot. Because it's off season, not many people in here, probably cheaper prices and still nice weather, so everything is cool. I tako u babljem ljetu uživaju i domaći i stranci. Zanimljivo, pojam bablje ljeto po nekim izvorima znači vrijeme kada starice na suncu još mogu zagrijati svoje kosti. Taj izraz se koristi u većini Europe, no u Bugarskoj je naziv za sunčano razdoblje na početku jeseni cigansko ili sirotinsko ljeto, a u Sjevernoj Americi koriste pojam indijansko ljeto. Bez obzira na pojam, većini je važno samo jedno, da što duže potraje.